Jesi li vidio da registarska tablica autobusa skriva točan datum kada je izašao prvi Priča o igračkama? Ili da se kamion za smeće Sloco ponovno pojavljuje? Priča o igračkama 5 je toliko puna referenciji da se kamion Pizza Planeta pojavljuje 2 puta. Zato ćemo danas pregledati 120 tajni, poveznica i detalja koje vjerojatno nisi primijetio prvi put. Ako prebrojiš sve Buzz Lightyeare na početku, ukupno ih ima 50. Buzz se pojavio sam uz more, zarobljen na otoku i čeka signal da ga izvuku odande. Ovo je izravna referenca na film Brodolomac. A referenca ima i drugu razinu. Glavni lik u filmu Brodolomac je Tom Hanks, a originalni glas Woodya također daje Tom Hanks. Wait a minute. You don't think I meant to knock Buzz out the window, do you, potato? Iako su to moderne verzije, svih 50 Buzza i dalje vjeruje da Zvijezdana komanda postoji. To je ista programska greška kao kod Buzza iz 1995. godine kada je došao u Andyjevu sobu misleći da je zaista svemirski čuvar. Sjajna zvijezda koju Buzzovi zamjenjuju za Zvijezdanu komandu ima oblik i sjaj klasične Disneyjeve zvijezde želja. Kada Buzzovi napuštaju otok, kamera se podiže prema nebu, a oblaci služe kao prijelaz u Bonnin svijet. To je isti bijelo-plavi uzorak koji definira priču o igračkama još od 1995. godine. I ovaj uzorak se ne pojavljuje samo na nebu, već je i na crtežima u Bonninoj sobi i na njezinoj odjeći. U jednoj sceni na nogama Trixie još uvijek se može pročitati Bonnie, isti detalj koji se pojavio u priči o igračkama, zaboravljani u vremenu. Bonnin otac nosi majicu s logom Grand Basin, mjesta gdje je bio karneval iz Priče o igračkama 4, što je referenca na povratak Woodya. Automobil obitelji Anderson ima oznaku modela TS5. Izgleda kao normalno ime automobila, ali zapravo znači Priča o igračkama 5. Kamera se spušta do stabla gdje se Emily igrala s Jessie dok je bila dijete. 30 godina nakon što je čula kako je bila napuštena, Jessie se fizički vraća na isto mjesto gdje je započeo najsretniji i najtužniji dio njezina života. Silueta, korijenje i oblik grana jako podsjećaju na središnje stablo iz života jednog kukca. Također, to stablo nas podsjeća na novi život na zemlji u Voliju. Na Jessinim hlačama izvezeno je 1200 Range Road. Taj broj se odnosi na sjedište Pixara u Emeryvilleu 1200 Park Avenue. Kena Harris je otkrila da je postojala scena u kojoj je Emily, već starica, ponovno pronašla Jessie i predstavila je svom unuku. Nažalost, ta scena je izbačena jer se priča promijenila, ali time nam poručuju da je njihov ponovni susret ipak moguć unutar svemira. Priče o igračkama. Instrumentalna verzija melodije Kad me je voljela iz Priče o igračkama 2 ponovno se pojavljuje uz Jessie. Andrew Stanton i Ken Harris ispričali su da Jessie nije trebala biti glavna protagonistica, ali priča o samoći, ekranima i strahu od zastarijevanja savršeno se uklopila u njezinu prošlu priču. Također se govorilo o prvoj verziji Priče o igračkama 5 bez Woodya, kako bi se usporedilo može li saga napredovati bez njega. Kad su završili tu verziju, shvatili su da je to nemoguće, pa su ponovno prepisali sve. Kad se Woody ponovno pojavi, nosi pončo koji nas podsjeća na čovjeka bez imena Clinta Eastwooda, baš kao kauboj koji je godinama lutao svijetom. Istrošeno područje na Woodyjevoj glavi nije se pojavilo slučajno. To je isto mjesto koje je restaurator očistio i prefarbao u Priči o igračkama 2 prije nego što je Woody trebao biti prodan muzeju u Tokiju. Dakle da, Woody već ima ćelavo mjesto više od 20 godina. Zapravo, u odjamnoj špici Betty flomasterom prebojava istrošeni dio na Woodyu kako njezin frajer ne bi izgledao tako star. Tim je osmislio fantazije Bonnie i Blaze s različitim stilovima, kako bi nam pokazao da nemamo svi isti pogled na svijet. Ali kada se radi o povezivanju na emocionalnoj razini, možemo biti na istoj valnoj duljini. Nakon što pojede otrovanu tortu, Rex postane plav s ljubičastim mrljama, točno u kombinaciji boja Sullivana iz Čudovišta iz ormara. Kapetan Sus, mali brodić za zabavu Saurus Rex, ponovno se pojavljuje među igračkama Bonnie. Na istom dvorištu pojavljuje se prefarbani robot koji koristi model Transitrona, lika iz Priče o igračkama, Horror. Promijenili su mu boje kako bi ga sakrili, ali su praktički zadržali cijelo tijelo. Tvrtka koja dovodi Lilipad do kuće zove se Ship It. Ime se već pojavilo u Priči o igračkama, Horror.
A Ship It ne postoji samo na etiketi kutije. Kasnije se može vidjeti jedna od njihovih poslomica u pozadini. Lilliput i drugi uređaji nose marku Eggman Tech. Ime se čini novo, sve dok se ne sjetiš da je Eggman postojao još od prvog filma. U prvoj priči o igračkama, Eggman Movers bila je tvrtka koja je prevozila Andyjeve stvari. 3 desetljeća kasnije čini se da se ista marka pretvorila ili proširila u tehnološku kompaniju. Čak su se i sporedne tvrtke prilagodile tehnologiji. I zapravo, Eggman je bio nadimak Ralpha Egglestona, dizajnera produkcije prve priče o igračkama i jedne od najvažnijih osoba u Pixaru. Japanski poster stavlja Woodyja u prvi plan, dok američka kompanija ističe Jessie. Kad Lillipad dođe, zauzima Bonin krevet dok igračke završe dolje. To je ista kompozicija kao u prvoj priči o igračkama. Buzz dolazi s novom sjajnom igračkom, a Woody je potisnut na pod. Kad se pojavi Lilliput, Trixie kaže da želi jednu takvu. I ja želim jednu. Šala se povezuje s pričom o igračkama 3, gdje smo je već vidjeli kako je fascinirana dok koristi Bonino računalo. Lillipad i njezin portal The Pond inspirirani su dječjim tabletima Leapfrog. Čak i identitet žabe dolazi odatle. Pixar nije izumio nasumičan uređaj, već je napravio vlastitu verziju tehnologije koja je već postojala u milijunima domova. I Ribbit ne funkcionira samo kao još jedna igra riječi s žabama. Ime, objave i navigacija oponašaju Reddit. Druga vidljiva stranica zove se Infopedija i oponaša Wikipediju. Crni prozori naredbi koji se pojavljuju na uređajima preuzeti su izravno iz aplikacije terminala na Appleovom macOS-u, što je izravna referenca na Steva Jobsa jer da nije bilo njega, Toy Story ne bi postojao. Među aplikacijama se pojavljuje Star Adventurer, isto ime kao i štand na sajmu gdje su Ducky i Bonnie bili nagrade u priči o igračkama 4. Dok Jessie pretražuje, pojavljuje se svemirska slika preuzeta iz Volija. Nije riječ samo o sličnoj galaksiji, kada se usporedi položaj zvijezda, one se točno podudaraju. Niže se vidi ocean gdje Marlenu poznaje Ducky. Lillipad naziva Woodyja Buffalo Billom. Zamijenivši kaubojsku igračku slikom s Divljeg zapada, u engleskoj verziji Jessie viče, što je izravna referenca na Looney Tunes. Među aplikacijama se pojavljuje Pigeon Piazza. Njegova ikona prikazuje Saviera Piccioninija, jedno od golubova iz Gatoa, sljedećeg Pixarovog filma smještenog u Veneciju. Supervizor efekata potvrdio je da postoji još jedna referenca na Gato skrivenu u Blazeovoj sobi, ali nije otkrio koja je to. Ako je uspiješ pronaći, ostavi u komentarima. Ispred Blazeove kuće može se vidjeti Red, monocikl koji je glavni lik u Redovom snu, Pixarovom kratkom filmu iz 1987. godine. Na Blazeovoj ploči pojavljuje se poster istraživača prirode, organizacije koje pripada Russell u filmu Nebesa. Avatar Chelsea je jedabar koji jako podsjeća na ona iz Hoppersa. Avatar Carey je mala, okrugla i plava ptica koja nas podsjeća na Jato iz kratkog filma za ptičice. Avatar Vrejta je Bubamara slična Francis iz Buba. Kada Lillipad traži Jessija na aukcijskoj stranici eBid, to je parodija na trgovinu eBay. I najgore je što kaže da Jessie ne vrijedi ništa. Fotografija iz oglasa nije stvorena za priču o igračkama 5. To je ista slika, Jessie koja se već pojavila u priči o igračkama. Teror. Tablet otkriva staru crno-bijelu snimku Woodyjevog rodea koja se pojavila u priči o igračkama 2. Jedna od aplikacija zove se Chicken Farmer. Ikona kombinira kokoš i štalu, što nas ne podsjeća samo na aplikacije i igre za pametne telefone, već nas podsjeća i na Alovu trgovinu igračaka iz samog Ala, čovjeka kokoš iz priče o igračkama 2. Među Snapijevim slikama pojavljuju se fotografije snimljene u Disneylandu. To stvara vrlo čudnu vezu. Park u kojem priča o igračkama postoji kao film pojavljuje se unutar svemira u kojem su njezini likovi stvarne igračke. Lillipad šalje Snapiju fotografiju benzinske postaje Dinoco, klasične benzinske postaje koja se pojavljuje u nekoliko Pixarovih filmova, ali je najpoznatija po filmu Auti. Gospodin Espinas pojavio se odjeven kao svećenik, jer je već glumio jednog tijekom filma Priča o igračkama, horor. Combat Carl se vraća, nakon što je postao jedan od najboljih likova u priči o igračkama, horor. Ali jeste li znali da je njegov prvi dizajn bio potpuno drugačiji zbog licencnih pitanja? Među napuštenim igračkama pojavljuje se i prebojana verzija Doga, lutke od krpe u obliku zebre koja je ukrašavala antikvarnicu, druga prilika u priči o igračkama 4. Uz Duga može se vidjeti i ružičasti mehanički zec iz iste antikvarnice. Nakon smrti Carla Weathersa, Ernie Hudson je preuzeo glas Combat Carla.
Zanimljivo je da Hudson nije ni znao da nasljeđuje lik od Weathersa kada je prihvatio posao. Saznao je to tek mnogo kasnije. Kad sam dobio posao, nisam shvatio da uskačem umjesto Karla Weathersa. Picu s naočalama glumi Bad Bunny na engleskom i španjolskom jeziku. Ellie knows all her secrets. Pričajući nam sve svoje tajne. I zapravo u prvim planovima za priču o igračkama jedan restoran trebao se zvati Pizza Put, a ne Pizza Planet. Naravno, Pizza Put je bila referenca na Pizza Hut. A automati s hvataljkama trebali su imati nagrade u obliku gumenih pica s naočalama. Tako je priča o igračkama 5 vratila onu picu koja je bila odbačena u skicama iz 1995. godine. Smarty Pants je uređaj za učenje djece kako koristiti WC, ali jesi li primijetio da je njegovo tijelo dizajnirano kao rola toaletnog papira koja visi? Zapravo, njegova žuta ručka na Smarty Pantsu oblikuje frizuru Conana O'Briena, njegovog originalnog glumca koji mu je posudio glas. Tijekom jedne od fantazija, Piero Blanco ponovno krivo napiše ime Endija na svojim kopitima, baš kao na kraju priče o igračkama 2. Priča o igračkama 5 po prvi put omogućuje da se čuju snimljene fraze na konopcu. Jesse! Imaj na umu da je Jesse u serijali još od 1999. godine, ali nikada prije nismo stvarno čuli što govori njezin glasovni mehanizam. Baterije koje oživljavaju stare uređaje su PowerCell, ista marka koja se koristila u komunikacijskom uređaju u priči o igračkama 1 kako bi se saznalo koje nove igračke dolaze. Plastične ruke ne aktiviraju ispravno dodirni zaslon lilipeda i zato ga kontroliraju pomoću ljepljive noge guštera Semija. Zapravo, ovaj gušter se zove Semi broj 2. Broj implicira da je Bonnie već imao jednog prije, između priče o igračkama 4 i priče o igračkama 5. Odjavna špica prikazuje Semija broj 3, što upućuje na to da kada je pobjegao Buzzu i Woodyu, Bonnie ga više nije mogao pronaći i nabavio je trećeg Semija. Atlas je stvoren kako bi djeci rekao kako doći bilo kamo, ali je godinama bio zarobljen u ladici. Igračka koja je poznavala sve rute na svijetu nije mogla pronaći izlaz za sebe. Kada Atlas prikazuje lokaciju, njegov avatar prikazuje žutu loptu s crvenom zvijezdom iz Luxo Juniora. Prije nego što je Toy Story 5 stigao u kina, Atlas se već pojavio skriven u Hoppersima. Smarty Pants, Atlas i Snappy dizajnirani su kao proizvodi iz različitih razdoblja. Mijenjaju svoje ekrane, pokrete, brzinu i materijale kako bi mogao osjetiti tehnološku evoluciju bez da ti itko mora reći iz koje su godine. Grafike koje se pojavljuju na svakom uređaju nisu zalijepljene kao ravna slika. Tim ih je animirao zasebno i razvio tok sličan crtanju virtualnom olovkom kako bi svaki uređaj imao svoj vlastiti način kretanja. Ken Harris je potvrdio da je Tamagotchi bio uključen u raniju verziju priče, ali Pixar ga nije uklonio zato što je lik bio loš, već zato što nisu uspjeli na vrijeme dogovoriti licencu s Bandaijem. Umjetnički tim je morao izgraditi kuću koja izgleda kao da postoji još od Emelinog djetinjstva. Istrošena boja, namještaj i površine nisu nasumična prljavština. Duga i kovrčava Blazina kosa bila je toliko komplicirana da je Pixar razvio nove, super napredne alate za njezinu animaciju. Zato ako usporediš njezinu kosu s bilo kojom drugom kosom koja se pojavila u Pixarovim filmovima, primijetit ćeš da su jako različite. Kako bi se Daffodilov konj mogao kretati s ispravnom težinom i muskulaturom, Pixar je stvorio potpuno novi digitalni kostur. Nisu mogli jednostavno reciklirati tijelo Bullseya jer bi izgledao kao divovski konj igračka, a ne kao pravi konj. Blazeovo prijenosno računalo ima pčelu koja je referenca na avanture Andreja i Volija B. Tim je tijekom produkcije eksperimentirao s alatima umjetne inteligencije, ali su zaključili da još uvijek ne dosežu potrebnu kvalitetu za izradu završnih scena. No umjetna inteligencija se koristila za ubrzavanje zadataka umjetnika, a ne za zamjenu animacije. Woody povratak prikazan je s leđa i iz vrlo niskog kuta, počevši od čizama. Taj kadar nas podsjeća na veliku završnu fantaziju Endija u priči o igračkama 3. Kad Buzz dočeka Woodyja, njegov laser završi na njemu, baš kao i tijekom njihovog prvog susreta 1995. godine. Woody ponovno odvlači pažnju Buzzu, pokazujući na nešto iza njega. To je ista šala koju je napravio u prvom filmu. Razlika je u tome što to sada više ne iskoristi da ga izbaci kroz prozor. Kad se Woody i Buzz ponovno posvađaju, gospodin Krumpir komentira da je lijepo vidjeti ih kako se opet svađaju. To je zato što je tako i započelo njihovo prijateljstvo još u prvom filmu. Ham predlaže da se sakriju iza Borinog toaletnog stolića i jasno daje do znanja da ga je on pomaknuo. Želim ostati iza komode. Mogu tamo biti nekoliko godina. To je ista vrsta šale kao u priči o igračkama 3, kada je također sebi prisvojio Barbin Corvette.
Ja žudim korvet. Obojica trče prema stražnjem dijelu Andersonovog automobila, ponavljajući utrku kojom su pokušali stići Andyjev kamion za selidbu u prvom filmu. Buzova tehnološka ekipa identificira Woodya kao Zurgovog agenta. To je referenca na priču o Igračkama 2 gdje je Buzz također sve zamjenjivao za dio svoje izmišljene svemirske borbe. Preglednik koji Buzzova vojska koristi u kampu kopira izgled Google Chroma, kartice, adresnu traku i gumbe na istim mjestima. Kako bi uvjerio duge verzije sebe, Buzz kaže: Pretražite svoje osjećaje. Svi znaju da je to istina. To je rečenica kojom Darth Vader otkriva Luku da mu je otac. Pretraži svoje osjećaje. Znaš da je to istina. I šala tu ne završava. Buzz tvrdi da je Zurg otac svima njima, a svih 50 reagira užasnuto, masovno ponavljajući najpoznatiju obiteljsku traumu iz Ratova zvijezda. Kad Buzzovi prolaze kroz šumu, pojavljuju se jelen, zečevi i tihi zbor, što je jasna referenca na Bambija. Vjeverica koja se pojavljuje u šumi koristi model iz Dog Days. Plave ptičice su ponovno korištene iz filma Turning Red. I jelem je također ponovno korišten, u ovom slučaju iz filma Hoppers. Tijekom tog trenutka može se čuti varijacija pjesme Love is a Song, uvodne teme iz Bambija. Kada se ljudi pojave, počinje svirati neočekovani dio glazbe koji je najavivao lovce u Bambiju. Jedan od buza polako izlazi iz vode s vidljivim samo očima, baš kao kapetan Willard u filmu Apokalipsa danas. Među knjigama se može vidjeti Plišanog zeca, priču o igrački koja želi postati stvarna zahvaljujući ljubavi djeteta. Zla verzija Tirol Blanco ima glas, nešto što originalni konj nikada nije dobio u serijalu. To su napravili jer su htjeli prekršiti jedno od najpoznatijih pravila serijala. Lilliput završava u kamionu Three Country Charities, istoj organizaciji povezane s donacijom Jessie. Tijekom potjere pojavljuju se narančasti čunjevi, gotovo identični onima koji su igračke koristile za prelazak ceste u priču Igračkama 2. Pitam se, koje se igračke skrivaju tamo dolje? Benzinska postaja Dinoco ponovno se pojavljuje. Žuti kombi Pizza Planet prolazi ispred Jessie, Tirol Blanco i Buzzove vojske, prisiljavajući ih da se zaustave. Ali malo dalje pojavljuje se još jedan kombi Pizza Planet, parkiran na benzinskoj postaji Dinoco i restoranu Pizza Planet. Sekvenca spašavanja okuplja Jessie, Woodya i Tirol Blanco, vozila, konje i 50 baza. Tim je koordinirao više od 100 pojedinačnih likova i opisao to kao jednu od najtežih scena u cijeloj produkciji. Na gumbima upravljačke ploče dizalice pojavljuje se Luxolopta. Buzzovi imaju kod na leđima, ali nije napravljen da ga skeniraš mobitelom u kinu. Lilliput ga pročita unutar priče i time otključava način rada drona za cijelu trupu. Kad Buzzovi polete, jedan kaže da je to pravo letenje, a Woody dovršava stilom. Godine 1995. oni su padali sa stilom. Ovo zovem letenje sa stilom. Ne leti, padam sa stilom. Neposredno prije poljupca između Jessija i Bazea prolazi kamion za smeće iz priče o Igračkama 3 u kojem je Lotso ostao zarobljen. Kada Blaze predaje igračke, njezini nokti su obojani u razne boje. Neki obožavatelji vjeruju da svaka nijansa odgovara različitoj eri Taylor Swift, koja pjeva završnu pjesmu. Na drvetu se pojavljuje poruka Jessie je bio ovdje i zakopana metalna kutija. Emily je sačuvala uspomene iz djetinjstva na istom mjestu gdje se igrala s lutkom koju je kasnije napustila. Unutar kapsule fotografija otkriva da je Emily svojoj kćeri dala ime Jessie. Iza se ne pojavljuje samo A113. Cijeli kod glasi TSA-113, spajajući inicijale Toy Storya s najpoznatijim brojem iz Pixara. Kapsula sadrži broš sa žutom kuglom, vrlo sličnu središnjoj memoriji iz filma Izvrnuto obrnuto. Jessie ga na kraju koristi fizički noseći uspomenu na Emily tijekom završne potjere. Nakon što je pogledala isječak iz filma Priča o Igračkama 5, Taylor Swift je napisala pjesmu I Knew It, I Knew You. I 100 poslijepodneva je već snimala vokale. Dakle da, pjesma za odjanu špicu završena je za samo 8 sati. Završni crteži nam ponovno prikazuju RC-a, koji je gotovo nestao još od priče o Igračkama 4. Osim toga, igračke na kraju izvode pjesmu koju je Lilliput stvorila pretvarajući Jessine riječi u rap. Na školskom autobusu može se pročitati registracija TS 112295. TS označava priču o igračkama, a 112295 označava 22. studenog 1995. datum kada je prikazan prvi film.
U sceni tijekom odjavne špice, svih 50 bazova slijeće na školsko dvorište i svaki od njih pronalazi dijete. Čak i učitelj uzima jednog. Tada se pojavljuje Zrg unutar ruksaka s glasom Andrewa Stantona, redatelja, i ponovno pozdravlja Baza kao svog sina. Film završava točno tamo gdje je započela njegova kriza. 50 izgubljenih igračaka pronalazi kome pripadaju. I ovo je bilo 120 zanimljivosti koje smo vidjeli u priči o igračkama 5. Jeste li vi pronašli još neke? Pišite nam u komentarima.